Živje, ja sam Ivan, ustanovitelj Propolisa za pse. Počekaj. Slovenski još uvijek brusim, pa ću nastaviti na hrvatskom. Nadam se da mi nećete zamjeriti. Zašto bi iko davao propolis psima? Za sve je kriv moj otac. Genijalni znanstvenik koji je više od 30 godina posvetio pčelama. Više nego meni. A u slobodno vrijeme, ribar. Ali zato je moj tata jedini na svijetu uspio izvući 100% čisti prirodni propolis bez korištenja alkohola. Alkohol u čaši? Može. U propolisu nikad. Tamo gubi poantu i pola dobrih stvari nestane. Ovdje smo 30 godina stvarali propolis za ljude. A onda smo prije 9 odlučili pomoći i psima. I tako je nastao Apipet. A rezultat? Preko 50.000 sretnijih i zdravijih pasa. A sada dolazimo vama i vašim psima u Sloveniji. Posjeti našu web stranicu apipet.com, a proizvodi, ako ti ne pomognu, vraćamo ti novac.